Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Od 2005. na južnom izlazu iz Varaždina na zatvorenom odlagalištu Brezje nalazi se oko 100.000 tona baliranog otpada. Godinama se oko njega lome koplja, čak gube i dobivaju izbori. Ipak, čini se da je konačno rješenje na vidiku. Poznato je da se jugoistočno od središta Varaždina na gotovo 4 hektara otpad balirao od 2005. do 2012. Uz Varaždinski, među ovim brojnim hrpama bala, ima i 15% otpada iz nekoliko drugih jedinica lokalne samouprave. Smjestile su se unutar 3. zone zaštite nekoliko vodocrpilišta i već 18 godina izložene su suncu, vjetru, kiši i snijegu. Svako ko dolazi u Varaždin i kad siđe s autoputa, praktički prvo što vidi na ulazu u grad Varaždin je tih 100.000 tona baliranog otpada. Plastično gledano, to vam je ko da imate 4 hektara. Ako vi znate da vam jedno nogometno igralište ima pola hektara, dakle 8 punih nogometnih igrališta, imate natovareno do nekakve visine od 10 do 15 metara sa baliranim otpadom. Pa teško je reći zapravo koliko je bilo pokušaja. Bilo je nekoliko službenih pokušaja. Jedan je božićni ugovor bivšeg gradonačelnika Čehoka, jedan je pokušaj koncesije bivšeg gradonačelnika Habuša, jedan je bio pokušaj takozvanog integralnog rješenja, ponovo bivšeg gradonačelnika Čehoka i sad je ovaj pokušaj rješenja sa natječajem od aktualnog gradonačelnika Nevena Bosilja. To je 4 službena i još, koliko meni ovak iz kuloara poznato, nekoliko službenih o kojima se javno zapravo i ništa ne zna. Grad Varaždin je proveo javnu nabavu, ali prije toga je prethodilo godinu dana krvavog rada, jer imali smo jedan ugovor i jednu koncesiju prije toga. Trebalo je rasplesti kompletno te pravne začkoljice. Trebalo je dobiti, zato jer su se svi žalili, koji su vlasnici i ugovora i koncesije, trebali smo dobiti pozitivna mišljenja na naš natječaj i DKOM-a i Visokog upravnog suda. Trebali smo napraviti jedno 10-ak raznih elaborata, projekata, sanacije i svega ostaloga, dobiti građevinsku dozvolu za to, dobiti suglasnosti i uvjete svih mogućih ministarstava da bismo mogli uopće raspisati tu javnu nabavu. Na tu javnoj nabavi zajednica ponuditelja CIOS i HIS je dala ponudu koja iznosi 216 milijuna kuna, ali u to je uračunata i sanacija tla koja se najvjerojatnije neće morati raditi, vrijedna 30 milijuna kuna. Dakle, na natječajnu dokumentaciju koja je bila objavljena prije 15 mjeseci stigla je samo jedna ponuda i to zajednice ponuditelja tvrtke Cezar iz grupacije CIOS iz Zagreba i HIS iz Donje Višnjice u iznosu od oko 28 milijuna i 580 tisuća eura. Od toga gotovo 4 milijuna eura odnosilo se na predviđenu sanaciju tla. Mi smo već u 11. mjesecu prošle godine imali praktički odluku o odabiru, ali ju nismo mogli konzumirati tako dugo dok nam Ministarstvo financija ne da dozvolu za zaduženje i fond ne da konačnu suglasnost. Mi smo cijeli proces radili sa pričom da će 40% sufinancirati fond, a 60% će se kreditno zadužiti grad Varaždin. Naime, Varaždin je za zbrinjavanje bala trebao podići kredit u visini od oko 16 milijuna eura i zadužiti se na 10 godina, a s 12 milijuna eura to je trebao sufinancirati Fond za zaštitu okoliša. Ono što je svakako upitno, što smo mi bili kritizirali proteklih mjeseci, je činjenica da smatramo da je natječaj kakav je proveden bio takav da je na njemu mogu pobijediti samo ovaj izabrani ponuđač. Kad imate samo jednog ponuđača koji može ispuniti uvjeti iz natječaja, onda ne možete dobiti cijenu koja je realna i koja je tržišna. Bale se nalaze usred gospodarske zone i mnogo je potencijalnih investitora. Mi imamo obvezu raditi analizu tla. Radili smo je prije godinu i nešto dana kad smo radili servisnu cestu sa svom mogućom infrastrukturom kroz servisnu zonu i analiza je pokazala da tlo nije zagađeno. Ako pokaže ta analiza u ugovoru i u natječajnoj dokumentaciji da se mora raditi sanacija tla, onda će se raditi. Već smo na početku priče rekli da se te bale prostiru unutar 3. zone zaštite nekoliko vodocrpilišta. Neko je mislio da će to biti vrlo privremeno i kupili su folije koje garantiraju da bude to nepropusno godinu dana.
To je ostalo 18 godina, dakle ako idete vidjeti, pola tih folija se raspalo, svašta je već izašlo i procijedilo se kroz to tlo i sigurno da je došlo do ovih voda na dubini od 50 metara. Tako da šteta je sigurno napravljena. Zdravlje građana je narušeno, s tim što je to stajalo tamo 18 godina. Koliko je narušeno ne znamo, ispitivanja su bila sporadična i uglavnom su pokazivala da nije nekakav veliki rizik. Bale su locirane na području Brezja koje se nalazi nekakvih 200 do 300 metara od rijeke Plitvice. Obzirom na sastav tla, ovdje su prisutne visoke podzemne vode i velika je mogućnost da u slučaju obilnih kiša dođe do plavljenja terena i samim time ispiranja sadržaja bala koje se kasnije kad se voda povlači može dovesti do odlaska tih štetnih tvari u samo tlo. Koje su to količine i u kom obimu će se to desiti? Gledajte, imamo firme koje se bave snabdjevanjem vode, koje se brinu o kakvoći vode i koliko znam za sada nije bilo problema vezano uz to područje. Bez obzira što se u neposrednoj blizini i nalazi vodonosno spremište za grad Varaždin. Taj problem se mora riješiti. To je ogroman ekološki problem koji bi mogao planuti na isti način kao što se dogodilo i ono u Osijeku. Podsjetimo, 4. listopada u 0:40 ujutro buknuo je veliki požar na prostoru tvrtke za preradu i skladištenje plastike Drava International u Osijeku. Zahvaljujući požrtvovnosti vatrogasaca, požar čiji se dim vidio i na satelitskim snimkama, posve je ugašen 13. listopada nešto prije 14 sati. Realno uvijek postoji opasnost od samozapaljenja, pogotovo kad imate ovolike količine otpada koji nije selektiran i koji se nalazi na jednom mjestu u velikim količinama, a niko od nas realno ne zna što se sve u njemu nalazi. Određene supstance u dodiru sa zrakom, sa vodom ili sa nekim drugim oksidansom mogu dovesti do samozapaljenja. Olakotna okolnost u svemu tome je ta da je grad Varaždin već od 2005. godine vršio određenu selekciju svog otpada, pa se na taj način razdvajao papir i plastika u jednu kantu, a sav ostali komunalni otpad u drugu kantu. Time je na neki način, evo, sreća u nesreći smanjena mogućnost samozapaljenja, odnosno ne toliko samozapaljenja koliko širenja te vatre i plamena ako do njega dođe. Na području grada Varaždina u pravilu pušu vjetrovi iz južnog i jugozapadnog kvadrata, pa će se otrovni oblak širiti u smjeru sjevera ili sjeveroistoka. Obzirom da oko grada se nalazi popriličan broj naseljenih mjesta, velika je opasnost i to na udaljenosti od 600 do 1200 metara od baliranog otpada, velika je opasnost da može doći i do kretanja otrovnog oblaka na području koje je gusto naseljeno. No valja se nadati da do takvog lošeg scenarija neće doći, jer se sagi obalama nazire kraj. Štoviše, 16. studenog ove godine vlada je na sjednici donijela odluku da će u 100% iznosu preuzeti financiranje rješenja ovog otpada i zadužiti Fond za zaštitu okoliša da s Varaždinom o tome sklopi ugovor. Ja vjerujem da će se tijekom mjeseca studenoga sve uspjeti riješiti, potpisati ugovor i zapravo očekujem da bi negdje oko nove godine trebao krenuti odvoz u obližnji MBO koji je prošao na natječaju i tamo će se obrađivati taj otpad. Praktički od tih 100.000 tona otpada 60% će se izvući nekakve korisne komponente, a 40% će ostati gorivo iz otpada. To se gorivo iz otpada ili RDF jedino može spaljivati u cementarama u Hrvatskoj ili inozemstvu. Meni je jednostavno nevjerojatno da smo se mi odlučili za priču 9 regionalnih centara za gospodarenje otpadom. Do sad smo, uzmimo 3 napravili. Varaždinski otpad bi trebao ići u Piškornicu koja praktički još nije ni pokrenuta. Ugovor navodno tek sad potpisuju. I mi imamo situaciju da ti MBO i u Kaštjunu i u Marišćini i drugdje proizvode RDF, a da nitko se nije sjetio u ovoj zemlji napraviti 2 energane, 2 spalionice koje bi grijale možda najveće gradove. Spomenimo da bi prema natječajnoj dokumentaciji i ugovoru bale iz Brezja trebale nestati najkasnije za 18 mjeseci. Cijena po toni njihove obrade je 200 eura. I to je cijena koju danas grad Varaždin plaća i za svoj tekući otpad. Dakle, grad Varaždin je
kao i mnogi drugi gradovi, nema svoju deponiju. I grad Varaždin svoj otpad, nažalost, već sad vozi u taj MBO i plaća po toj cijeni od 200 eura plus PDV i to je razlog što grad Varaždin ima jednu od najviših cijena koju plaćaju naši građani. Znači plaćaju otprilike nekakvih 16-17 eura mjesečno za odvoz i zbrinjavanje otpada. Dodajmo da bi 2026. ili 2027. u gospodarskoj zoni Brezje trebalo niknuti 10-ak proizvodnih hala. Nedavno je ondje otvoren najveći podatkovni centar u Hrvatskoj i regiji. Već je 15 parcela prodano i izdane su 4 građevinske dozvole koje samo čekaju da se bale napokon odvezu jer nitko ne želi graditi svoje hale 100 ili 200 metara od njih, napominje gradonačelnik. Imamo sreću, iskreno rečeno, što je sljedeća godina izborna godina, što je ekipa na vlasti željela ipak i na neki način da i oni participiraju i da i oni poentiraju na tim balama i po meni je to jedan od glavnih razloga zbog čega je država odlučila stati iza ovog projekta sa 100%. Ako će se točno pokazati najava vlade i gradonačelnika i župana i cijelog HDZ-a da će država sufinancirati sa 100% ovaj način rješenja, ako Varaždinac to mogu samo pozdraviti, jer meni je drago da će napokon nešto od svih ovih poreza koje Varaždinci plaćaju i koji se ne baš racionalno troše po cijeloj državi konačno doći natrag u Varaždin. Stranačka matematika zbrajanja i oduzimanja političkih bodova na polju bala trajala je punih 18 godina. Doista je sazrelo vrijeme da konačno odu u povijest.